slikarski maraton. Počeo je 19. marta, završava 26. Cilj je proizvesti što više umjetničkih dijela koji će se ponuditi na aukciji, a prihod ide za ljude u Japanu, za nastradale. Zašto su tu ljudi koji uopšte ne bavaju se tim? Došli su djeca. Meni je bilo super kad su se pojavila djeca, mali klinci koji dođu i kažu možemo li mi nešto nacrtati za Japan. I to je super, imamo par takvih radova. Došli su ljudi. E sad, sigurno da sad se tu pojavilo 30 ljudi. Ono što smo mi željeli da pozovemo apsolutno sve ljude da nam pomognu, pa da napravimo ta djela. Ja. Sad kako nam mogu pomoći? Mogu pomoći tako što će kupiti radove, ali definitivno mogu pomoći tako što će donijeti, ako ne slikaju, mogu nam donijeti neka platna ili neke boje, ili neke materijale. Pa ja sam došla odmah u subotu i napravila sam dva rada. Ovaj se zove suši, sarajevski suši. To je moj suši koji ja šaljem Japancima. Još imam jedan rad koji se zove Tsunami, on je tamo, nalazi se u onoj drugoj prostoriji. A razlozi zbog kojeg sam došla tu jesu sasvim normalni ljudski razlozi. Solidarisati se s ljudima koji su u tako jednoj stravičnoj situaciji. Mi smo svjesni da nemamo toliko sredstava da bismo im mogli u pravom smislu riječi materijalno pomoći, ali ljudima u nevolji je važno i da znaju da postoje neki umjetnici tamo negdje na Balkanu koji na njih misle i koji s njima saosjećaju. Ali mi smo osjetili potrebu, mislim. Mi, Jusuf Hadžifejzović, Fakta, su pokrenuli to što su pokrenuli. Ovo ne mora ništa značiti, ali vjerujem da već taj gest njima znači mnogo. Mislim na ljude u Japanu koji inače imaju predivne umjetnike. Ja kao pojedinac sam nemoćna da bilo šta na drugačiji način doprinesem, da pomognem. Ovo je više jedna vrsta neki čin dobre volje, da na neki način pokažemo da saosjećamo sa narodom Japana. Ne vjerujem da će ova aukcija i ovi radovi što mi radimo, da će to pomoći, da značiti nešto Japanu, ali mislim da sam taj čin je bitan u svemu ovome. Ono što ja vidim da je iz dana u dan broj ljudi sve veći koji dolaze, to su, mislim, već baš eminentni ljudi koji dolaze, neki rade u svojim ateljima, neki rade ovdje. Tako da ja ne znam koja će to biti količina radova. Nadam se što više kvalitetnih radova, na kraju krajeva radova koji će naći svog kupca.